odlazak u junačku herojsku smrt kod Sigeta, da kako treba tumačiti unutar plemičkog kodeksa, unutar plemičke velikaške etike toga doba, koja zapravo korespondira sa etikama raznih drugih naroda na svijetu. Znači, čak možemo reći i sa samurajskom etikom, sa Bushidom. To je jedan stav da život nije vrijedan življenja po svaku cijenu, odnosno da je časna smrt vrijednija od nečasnoga života. Nikola IV. Zrinski to je pokazao na nekoliko načina kod Sigeta. Kao prvo, on kaže, ako sam živio kao plemić, onda trebam i umrijeti kao plemić. Zbog toga navlači na sebe prije odlaska u tu konačnu smrt najbolju odjeću koju ima, stavlja najbolji mač, najljepšu kapu koja mu je u tom trenutku pri ruci, što više daje ušiti 100 dukata u dolamu, ne bi li čovjek koji ga ubije ipak nešto i zaradio na njemu. Onda kako zna i još jedan dio te plemičke etike, a to je da je život roda, život plemičke obitelji puno važniji od života pojedinog člana plemičke obitelji i da zapravo svaki član svojim časnim životom doprinosi ugledu plemičke obitelji za naredna stoljeća. I zbog toga kalkulira da je vjerojatno bolje časno umrijeti nego pobjeći. Nikola IV. Zrinski je dakako imao i vremena i mogao je u puno navrata pobjeći iz Sigeta, iskrasti se ili nešto slično, ali si to kao velikaš onoga vremena nije mogao dozvoliti.